Ja sam Rozika Skorupan. Znači, gospođa Rozika Skorupan aktivni je član i predsjednica kluba starijih osoba Zamet 25 godina. To radi sa ljubavlju jer voli starije osobe i sve daje za njih. A najdraže mi je to što se sa ljudima družim. Najdraže mi je kad dođem kod bolesnog čovjeka, pa vidim njegov osmijeh na licu i radost da ga je neko posjetio, da ga je vidio. U ponedjeljak sam odvela jednu ženu koja nema nikoga, ima 87 godina, stara je, nema nikoga. Odvela sam je naočno u bolnicu, na operaciju mrene i danas sam išla po nju, vodila je. Ja mislim da se to u čovjeku rodi, da sam cijeli život to. Da to čovjek ne postaje, nego to je dio karaktera, naravi čovjeka. 7, 2, 8, 2. Za Uskrs i Božić redovno svake godine posjetimo oko 120 naših članova koji su bolesni i ne mogu se zbog svoje bolesti doći udružiti s nama. Ja sam jako zabrinuta u odnosu na današnje, jer današnja djeca se ne odgajaju tu. Mi smo to dobivali u školi i kod kuće. Čemu? A ona je tu naš glavni voditelj, vječito je tu, organizira sve što treba, nije nikad teško doći i organizirati, sazvati nas, brine o svima. Muški su samo za lipo vidjeti. A žene su glavne koje vode akciju i rade. Poruka mladima, više ljubavi.